Zvona diljem Hrvatske pozivala su jutros vjernike na proslavu najvećeg blagdana Katoličke crkve Uskrsa. S oltara, osim vjerskih poruka, nisu izostale ni kritike. Na zlu nije problem ako ga se prokazuje, razotkriva, razobličuje. Jer sve dok je ono u glavnoj ulozi na pozornici, sravodobitno uživa. Zato želi vladati i medijskim svijetom. Problem nastaje kad se počne govoriti o Bogu. Ne možemo razumjeti kako to da ima i takvih medija i novinara koji prodaju maglu i ljudima peru mozak, vjerujući da će im ponavljanjem svojih konstrukcija ljudi povjerovati bez obzira što su to samo zavođenja za tuđe račune i interese. Predsjednik Hrvatskog sabora koji je slušao propovjed kardinala Bozanića smatra da je poruka jasna. Ta poruka trebala biti shvaćena kao poruka pronalaženja pozitivnih stvari, a ne uvijek samo negativnih, pronalaženja ljubavi među ljudima, a ne mržnje. Građane danas politika nije zanimala. Ljubav, zadovoljstvo, sreću, blagoslov, mir za sve ljude. Moramo se moliti za sretnu smrt, da poslije još sretnije živimo u nebeskim plavetnilima. Blagdan mira i ljubavi, da budemo jedni prema drugima sve bolji i bolji. Današnji blagdan okupio je obitelj. Farbaju se jaja, onda jedemo jaja, kuckamo se s njima i uživamo u blagdanu. Promišljamo ko će nam doći na objed jer nekako blagdanski je duh u zraku i čekamo da se sve familije nekako skupe. Isusovo uskrsnuće temelje kršćanske vjere. Splitski nadbiskup poručuje da je prirodno bojati se smrti, no da je s vjerom u Krista to lakše. Stoga poručuje roditeljima da krste djecu. Uskratiti svome djetetu krštenje i odgoj u bogatstvu vjere značilo bi prepustiti svoje čedo na milost i nemilost hladnoj logici grobnoga kamena. Iz Đakova nadbiskup Hranić poručuje da se ljudi previše oslanjaju na materijalno, a zaboravljaju duhovno. Srce nam počne kucati. Puna. Vlast. Položaj. Euro. Koji nam ne mogu kupiti život. Riječki nadbiskup zaključuje. Ne umarajmo se tražeći Gospodina, jer istinskim tražiteljima on se sigurno daje naći. Njegove riječi s obitelji je slušao i premijer Orešković. Nećemo danas politike, samo sretan Uskrs, evo danas prekrasan dan tu u Rijeci. Evropa sam čuo je zabrao Rijeku kao grad kulture, tako da meni je čast biti danas tu u Rijeci i da zajedno sa Riječanima slavimo Uskrs. Tako svim građanima Hrvatske sretan Uskrs od srca. Vjernici ni ovaj Uskrs nisu propustili tradiciju na blagoslov donijeti košare s hranom, koji su kasnije poslužili na obiteljskom stolu. Ispred Zagrebačke katedrale je Barbara Štrbac. Barbara, s oltara danas vidjeli smo osim uskrsnih, poslane su i poruke koje su kritizirale prije svega medije, ali i društva. Upravo tako. Možemo reći da je već postala tradicija da se s nekih naših oltara ne šalju samo vjerske, već i političke poruke. Nadbiskup Bozanić i biskup Košić tako su danas vrlo oštro kritizirali medije, prozivajući ih da govore i ponavljaju neistine, te da javno prokazuju one koji ističu svoje kršćansko uvjerenje. No naravno, to nije sve o čemu su biskupi danas govorili. Na današnji veliki dan za katoličke vjernike u Zadru je poručeno kako je Uskrs pobjeda svjetla nad tamom, ljubavi nad zločom, istine nad lažima i prije svega duha nad materijom. Iz Rijeke, gdje je misu slušao i premijer Orešković, nadbiskup Devčić podsjetio je na važnost Uskrsa na kojem se temelji zapravo cijela kršćanska vjera, te poručio vjernicima kako ne smiju gubiti nadu. Iz Splita se pak moglo čuti o važnosti obitelji, o važnosti odgoja djece u kršćanskom duhu, te opasnostima koje te obitelji vrebaju, poput kladionica koje niču u blizini škola. U Dubrovniku je istaknuta važnost žena u očuvanju vjere i crkve. Iz Siska se još čulo kako Uskrs ispunjava optimizmom, jer se činilo kako je Isus na križu pobjeđen, no on je ipak uskrsnuo iz mrtvih. Iz Zagrebačke katedrale danas se ponovilo i to kako je Europa u jednom vrlo teškom trenutku se sada nalazi, no kako strah ne smije pobijediti.